Majka Božja Gorička jedno je od najstarijih hodočasničkih svetišta u Hrvatskoj, a jedino u Krčkoj biskupiji. 2015. godine ovo svetište proslavilo je 600. obljetnicu postojanja, a tim povodom napisana je monografija Velika dobrotvorka te snimljen film 6 stoljeća tajanstvene prisutnosti. Društvo prijatelja otoka Krka u Matici Hrvatskoj organiziralo je prezentaciju monografije i prikazivanje filma zagrebačkoj publici. Ja sam katolički novinar i dosta sam pobožan Majci Božjoj. I jasno da mi je 6 stoljeća svetišta Majke Božje Goričke ponad Baške na otoku Krku bio veliki izazov. 6 stoljeća tajanstvene prisutnosti. Tako se nekako plela priča s puno sugovornika. Nadam se da su mnogi ljudi koji ovo gledaju i slušaju taj film vidjeli. Stara baščanska predaja o nastanku svetišta kaže da se iz crkvice u Jurandvoru, koja je pronađena arheološkim istraživanjima, Marin kip 3 puta na čudesan način našao na susjednom brijegu koji se zvao Stari grad. Djeca koja su tu pasla ovce, bili pastiri, vidjeli su neku prispodobu i zaključili su da je to kip iz donje crkvice. Javili su to svojim roditeljima koji su nevjerici kao uvijek, jeli, pristupili tom fenomenu. Međutim, kako se to opetovalo 3 puta, pri trećem tom čudesnom preseljenju kipa je pao snijeg. I to se dogodilo 5. kolovoza 1415. godine. To je u katoličkoj tradiciji poznata Gospa Snježna. Mariji su u Goričko svetište kroz stoljeća dolazili brojni vjernici sa svojim bolima i nevoljama. Danas ih dolazi sve manje, a glavni razlog tome je iseljavanje. Svih tih stoljeća predaja i svjedočanstva i pismena kažu da su hodočasnici dolazili ne samo s otoka Krka, zato što je to glavno svetište u Krčkoj biskupiji i na otoku Krku, nego i iz obližnjih krajeva. A to znači područje Bašćanske kotline i mjesta Baške je najjužniji dio otoka Krka koji je otvoren prema Svetom Jurju, Senju, Velebitu, Zavižanu. I hodočasnici su dolazi čak iz područja Like, Krbave, Senja, tog podvelebitskog kraja. Čak prije par godina sam čuo sve dolje do Karlobaga. Vjera naroda, svugdje gdje je Gospa, tu je jaka vjera. Možda naroda nema puno, puno se iz Krka ljudi iselilo, vremena se promijenila. Nije isto kao i prije 600 godina, onda kad su ljudi dolazili na hodočašće, barem jednom godišnje iz daleka. Danas je to nešto u manjem broju, ali vjera je snažna. Čovjek treba Boga. I dolazi Bogu preko Marije, to je Isusova majka. Dakle, to je nešto, ja sam se gotovo ježio kad sam slušao pojedina svjedočanstva, kad sam gledao slike, kad sam gledao dokumente i uopće taj krajolik je za mene bio zapravo otkriće. Svetište je posebno posjećeno za Veliku Gospu, te na blagdan Gospe Snježne. Jedan veći skup posljednjih 9 godina održava se baš tog 5. kolovoza, Gospa Snježna, koji je evo u novijoj hrvatskoj povijesti povezan sa danom zahvalnosti domovinske, dana pobjede i to je dan hrvatskih branitelja. Tako da središnja proslava dana hrvatskih branitelja za cijeli otok Krk bude baš u našem svetištu. Osim toga, tamo smo 15 godina imali terapijsku zajednicu za tretman ovisnika o drogama. Nakon toga smo imali programe za hrvatske branitelje oboljele od posttraumatskog stresnog poremećaja i svih ovih godina se održavaju razna predavanja, susreti, duhovni seminari, edukacije, tako dalje, dosta raznoliki program. Scenarist i urednik, snimajući film, čuo je brojne priče, a ističe kako je najveći utjecaj na njega ostavilo svjedočanstvo velečasnog Marinka, rektora svetišta. On je tu dolazio kao sjemeništarac i on je tada shvatio da tu nešto treba učiniti.
onda je on postao zapravo svećenik. I providnost je htjela da on dođe upravo u to svetište. I on je to svetište zapravo ojačao, snažio. On je udario takve temelje da se to svetište, ja bih rekao ovako malo, za idućih 600 godina ne zaboravi. Velika dobrotvorka, majka Božja Gorička, 6 stoljeća biva ponad Baške. Uslišava molitve vjerničkog puka koji se nada kako će ona i u 7. stoljeću bivanja tajanstvenom prisutnošću isprositi brojne milosti.